ovoga, s obzirom da se Gordan Jandroković o intervjuima koji su dani u medijima obračunava u Hrvatskom saboru za sabornicom, onda se ja mogu sa njime obračunavati pred medijima, valjda, jer očito ništa ne funkcionira na način da se događa tamo gdje bi trebalo. Znači, osvrnut ću se na sve ovo što se dogodilo. Dakle, ako je ikada bilo nedvosmisleno jasno, onda je to sada da Gordan Jandroković zloupotrebljava svoju funkciju predsjednika Sabora i svodi Hrvatski sabor na raspravu u lokalnoj birtiji, jer za ključnim mjestom Hrvatske sabornice on raspravlja o nečijim intervjuima umjesto o stvarima formalno-proceduralnog karaktera za koje je zadužen i time maksimalno zloupotrebljava svoju funkciju. Ono što se dogodilo je sljedeće. Ja sam predložila izmjene Poslovnika Hrvatskog sabora, dakle svojevrsnu, izrazito ozbiljnu reformu Hrvatskog sabora, a Gordan Jandroković je odbio uvrstiti moj prijedlog u dnevni red s obrazloženjem da je to isključivi posao Odbora za Ustav. Međutim, to nije točno. Člankom 85 Ustava Republike Hrvatske izrijekom se propisuje da saborski zastupnici među ostalima imaju pravo predlagati zakone, a Poslovnik ima pravnu težinu zakona. U tom smislu Gordan Jandroković, jedino što ja mogu iščitati iz toga, zapravo želi spriječiti raspravu o reformi Hrvatskog sabora unutar Hrvatske sabornice s jednim izrazito neozbiljnim argumentom, a to je da do sada nitko nije predložio osim Odbora za Ustav svojevrsnu reformu Sabora. Dakle, ja bi se de facto trebala ispričavati što sam svo ovo vrijeme kao jedna od najaktivnijih saborskih zastupnica ne samo sudjelovala u raspravama, nego pažljivo bilježila što sve ne valja u radu Hrvatskog sabora, da bi onda sama predložila reformu. Kako da Hrvatski sabor učinimo funkcionalnim? Kako da on prestane dobivati najgoru ocjenu za svoj rad? Kako da konačno natjeramo vladu da odgovara saborskim zastupnicima? Kako da sabornica prestane biti prazna? To su sve reforme koje sam predložila, a Gordan Jandroković je to odbio uvrstiti u dnevni red. I onda krenuo polemizirati o mom intervjuu usred sabornice, što nije njegova funkcija i na što nema prava. To je zlouporaba i zato je naš sabor tako nisko pao u očima građana Republike Hrvatske, ali to nas neće i mene prije svega spriječiti da predlažem rješenja, da predlažem konkretnu reformu Hrvatskog sabora i da se izborimo i za kvalitetniji, autentični Hrvatski sabor i za bolju Hrvatsku. A ono čega se doista boji Gordan Jandroković i zašto ovu temu gura pod tepih je to što on zna da jednom kada sabor profunkcionira kao ključna demokratska institucija u zemlji, da će se povećati participacija građana u demokratskim procesima, prije svega izlaznost na izbore, jer će se vratiti izgubljeni ugled Hrvatskog sabora, a veća izlaznost na izborima konačni je kraj HDZ-a. I to je ono čega se boji Gordan Jandroković i što želi spriječiti. Dobro, on kaže da se trebali se obratiti Odboru za Ustav. Jel to smo napravili ili direktno? Nemam se ja što obraćati Odboru za Ustav, jer sam ja člankom 85 Ustava Republike Hrvatske ovlašteni predlagatelj zakona, a Poslovnik Hrvatskog sabora ima težinu zakona. I u tom smislu ne može Poslovnik Hrvatskog sabora ili bilo koji drugi zakon derogirati Ustav, ograničiti bilo koje ustavno pravo, jer je Ustav, pojednostavljeno rečeno, iznad svih nas. A zašto bi Gordan Jandroković želio da se ja obratim Odboru za Ustav? Pa zato da se o promjenama u radu Hrvatskog sabora, svim ovim reformskim procesima koje naši građani godinama željno iščekuju, ne raspravlja pod svjetlom javnosti i u Hrvatskoj sabornici, nego da tamo negdje završe u nekoj ladici, da se gurnu pod tepih i da ponovo ispadne da saborski zastupnici nemaju rješenja i ništa ne rade. Pa ja sam ovdje ponudila konkretnu reformu i meni je odbijen moj ustavom zagarantirano pravo da budem predstavnik predlagatelj te iste reforme. Možete samo kratko o drugoj temi, što kažete na ovaj podatak da skaže o upisanim nekretnine onima kojima pružaju? Umjesto da država smanjuje broj socijalnih slučajeva, ona je ovime poslala jasnu poruku da je njoj de facto u interesu rast
broja tih istih socijalnih slučajeva jer se na njima može obogatiti, što je zapravo skandalozno. I država bi ovdje trebala osigurati da više nemamo socijalnih slučajeva, ali onda dolazi u sukob interesa prema svojim najnovijim prijedlozima sa samom sobom, jer to smanjuje broj njezinih nekretnina. Ni u kom slučaju država ne bi smjela profitirati zbog teškoća i problema u kojima se nalaze naši građani. To je poraz ne samo socijalno osjetljive države, nego demokratske države kakva bi trebala biti Republika Hrvatska.